Meni je najbolje u Erste banci što mogu pobijediti svoga šefa u stolnom tenisu kad god hoću. Bankarstvo je izuzetno ozbiljan posao. Važno je za gospodarstvo, ali i za svaku zemlju u cjelini. Posljednjih godina bankari su došli na vrlo loš glas, jednim dijelom opravdano, a jednim dijelom neopravdano. Jer smo dobra isprika i laka meta za sve ostale koji ne odrađuju svoj posao. Ja, bravo! Za pet. Ako neko misli da može i zna bolje i želi pomoći razvoju hrvatskog bankarstva i gospodarstva, neka dođe raditi u Erste banku. Najbolju banku u Hrvatskoj.